Ok, evo nas. Ovo je drugi dio gornjeg toka Korane. Jučer smo išli, vode se bio 128, ali problem je bio što nam je nestalo baterije, pa najbolji dio kanjon nisam snimio. Danas idem od kampa Korane, tu nekako završava taj prvi dio, počinje ovaj drugi prije kanjona, pa do Drežničke Kule, ali vjerojatno do Smoljanca. Ima tamo još jedan mlin, pa ću njega istražiti pa da vidim kako bude. Kanjon. Ovdje isto. Treći fantastični. Ima i tu buk. Idemo.
Drežnička kula, tamo gore. Ovo je jedan izlaz s lijeve strane. Križni put smo ga nazvali, pošto je uzbrdo i moraš nositi kajak. Tu smo jučer izašli, danas idem dalje, idem do mlina u Smoljancu. Još nekih kilometar ima, ne znam što me čeka, a vjerovatno ovakvih mali brzaci. Vidjet ćemo. Evo, točno ispod kule. Jako lijepo. Evo. Nešto ružno šumi. Mlin u Smoljancu. I to bi bilo to. Evo nas. Kućica je tu gore. Sada da ovdje ima nekih 500 metara, 600 km do
do mosta u Smoljancu kad se ide prema granici. Ali mislim da dalje je ovako malo i dosta grmovito. Gornji tok rijeke Korene završen.